Čudo. Bog je ljubav za tebe i za mene, svakoga dana i svih godina. Bog je ljubav u tebi i u meni. I danas ona treba postati vidljivom i dohvatljivom, u dobru djelu, u srdačnosti i dobroti, u razumijevanju za druge, u praštanju, u utjesi koju donosimo. Ne živiš samo za sebe, svatko za sebe, to su vrata u pakao. Tvoja zadaća svakoga dana jest otkrivati ljubav, ljubavi dati lice, bio ti ministar ili pometač ulica. Svijet mora po tebi postati boljim. Ispuni zato svoj duh, svoje srce i svoje ruke ljubavlju. Nemoj ostati u hladnoći ravnodušnosti, mržnje, odmazde i osvete. Iskorakni jedan korak iza tih tvojih zidova i Bog će za tebe učiniti čudo. Nitko to neće znati, ali tvoje će srce na Božić biti prepuno radosti.